zajednički vrtovi na Zaprešićkoj šetnici, završena energetska obnova škole u Kumrovcu, državna cesta od Brdovca do Harmice čeka obnovu, zasađene konoplje spremne su za presađivanje. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Gradski vrtovi su diljem Hrvatske počeli kititi gradove i općine te pružati njihovim građanima mogućnost da na kvalitetan i koristan način provedu vrijeme u prirodi. No nedostatak gradskih vrtova u Zaprešiću motivirala je građane da se organiziraju i naprave vlastite vrtove. Ljubav prema vrtovima i boravku u prirodi teško je zadovoljiti u urbanom betonu i među zgradama. Međutim, ipak je ljubav jača od svega. Prvu godinu sam bila samo ja. Onda iduću godinu sam došla na tu ideju iz razloga što grad nije organizirao gradske vrtove, interes je bio jako veliki, onda u sugestije nekih prijatelja i tako sam se odlučila za taj vid vrta koji funkcionira na bazi solidarnosti. Solidarnost ovog vrta se vidi u organizaciji. Naime, vrtovi se plaćaju 70 kuna godišnje, što pokriva troškove obrade tla. Tu se ne plaća najam. Obrađuje se tlo po ekološkim principima, koriste se stare sorte, vrtlari surađuju između sebe, učimo jedni druge, razmjenjujemo savjete, sjeme i sadnice. Od paprike, paradajza, krastavca, ovoga, kupusa, kelja, mrkve, peršena, krompira, lubenica, dinja, sve što se može posaditi. Cvijeće, naravno, isto uvijek vam uzvrti da je jedan dio cvijeća. Ono, pogotovo neven, pa kadifice, pa te, mislim, one biljkice koje pripadaju vrtu. Vrt zahtjeva strpljiv rad i pažnju. Biljke ne rastu samo da zadovolje ambicije ili ispunjavaju dobre namjere. One uspijevaju jer ljudi poput ovih Zaprešićana ulažu trud u njih. Osnovnoj školi Josip Broz u Kumrovcu završena je energetska obnova kojom će se uštedjeti 60% energije u odnosu na predrenovacijsko stanje. Time je ova škola prešla iz energetskog razreda E u energetski razred C. Projekt energetske obnove osnovne škole u Kumrovcu uspješno je završen te je ovo bio među manjim energetskim obnovama u Zagorju. Ukupna vrijednost ovog projekta je 6,18 milijuna kuna, s time da sredstva iz Europskog fonda za regionalni razvoj iznose 3,4 milijuna kuna, sredstva Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije iznose 1,6 milijuna kuna i sredstva Krapinsko-zagorske županije 1,087 000 kuna. Župan Kolar je istaknuo kako se na ovakvim projektima vidi korist Europske unije jer se bez nje ne bi mogli provesti. Bez ovog operativnog programa konkurentnosti kohezija mi ne bi mogli ući u takve velike investicije, jer sve naše energetske obnove škola su velike, sve su one između 6 i 9 milijuna kuna i naš udio u ovih 6 milijuna kuna je 1,3 milijuna kuna za praktički 60% energetske učinkovitosti u samoj školi i to je nešto što si mi sami kao osnivači bez europskih fondova jednostavno ne bi mogli priuštiti. Ovom energetskom obnovom osnovna škola u Kumrovcu značajno je dobila na učinkovitosti. Dakle, napravljena je kompletna nekakva energetska obnova zgrade što se tiče građevinskog dijela. Ostvarene uštede prema projektu bi trebale biti iznad 59%. Mi smo zapravo postigli to da smo iz energetskog razreda E došli u energetski razred C. Krapinsko-zagorska županija kao osnivač će ovom energetskom obnovom uštedjeti preko 100.000 kuna godišnje na režijama i održavanju zgrade. Usporedivši cijene odvoza miješanog komunalnog otpada s područja Zaprešića, Krapinskih Toplica i Oroslavlja, došli smo do zanimljivih razlika u cijeni. Naime, Zaprešićani spremnik volumena 120 litara plaćaju 52 kune mjesečno, dok ga građani Oroslavlja plaćaju 74 kune, a u Krapinskim Toplicama se plaća 78 kuna. U ovom slučaju radi se o cijeni minimalne javne usluge, odnosno fiksnom mjesečnom izdatku kojeg svaki pretplatnik plaća za spremnike miješanog komunalnog otpada.
Ovdje je bitno napomenuti kako se korisnici Ecoflor Plus komunalnog poduzeća svrstavaju u različite kategorije. Tako primjerice postoje samačka, odnosno staračka domaćinstva, koji za isti spremnik od 120 litara plaćaju 42 kune u Oroslavju i 50 kuna u Krapinskim Toplicama, dok Zaprešićani imaju iste cijene za sve korisnike. U navedene cijene komunalnih usluga uračunat je PDV, a izvor informacija su javni cjenici objavljeni na internetskim stranicama svakog komunalnog poduzeća. Najveća investicija cestovno-prometne infrastrukture na području grada Zaprešića i Brdovca se nastavlja. Naime, dionica južne obilaznice do Šibica bi trebala iduće godine biti dovršena. Jedan od najvećih infrastrukturnih projekata općine Brdovec u fazi je odobrenja. Naime, potez državne ceste od početka Brdovca do Harmice vrijednosti je preko 30 milijuna kuna i time je najveća infrastrukturna investicija općine Brdovec. Nadamo se da će uspjeti i da se oni šahtovi kroz Šibice riješe. Evo, radimo na tome da to Hrvatske ceste isto odobre i županijske ceste da izvrše radove, kako bi i taj dio, ja bih rekao, skroz sve do rotora kod Konzuma bio barem za promet kaj se toga tiče, dobra cesta i sve ono napravljeno što je, što se očekuje i od jedne takve važne prometnice. No taj projekt neće dugo biti najveći jer se planira dovršetak Zaprešićke južne obilaznice iduće godine, te onda slijedi nastavak te ceste kroz Brdovec do Savskog Marofa. Iduće godine kreće, odnosno ove godine možda i iduće godine će biti završena i do Šibica, a onda ide ona dionica koja ide kroz Brdovec do Savskog Marofa, konačnici će jedan dan završiti, a vjerujem da će to biti u narednih nekoliko godina. Teško mi je to reći, 2, 3, 4, 5, ali jednom kad je krenula, ona će biti jako važna za naše građane. Vjerujem da ćemo relativno brzo imati tu dionicu te brze ceste do Savskog Marofa. Brza cesta koja će spojiti zapadni dio Zagrebačke županije s gradom Zagrebom zasigurno će doprinijeti kvaliteti života građana tog dijela županije. Članovi udruge Centar za istraživanje društva posvećeni su širenju svijesti o konoplji. Ovih dana slijedi intenzivan rad na polju jer su njihove biljke konačno spremne za presađivanje. Priprema polja ovisi o nekoliko različitih tehnika koje se mogu primijeniti. Načela biodinamičke poljoprivrede te permakulturni principi osnovne su metode za kojima je posegao Zaprešićki centar za istraživanje društva. Na jesen se radi zelena gnojidba, što znači da se na samo polje gdje će se sljedeće godine saditi stavlja koktel od 6 vrsti sjemena koji se pušta onda da raste sve do 4. mjeseca. U 4. mjesecu se polje pomalčira i nakon toga se presađuju gotovi flanci. Nakon malčiranja i prije same presadnje na njega stavimo jednu kompoziciju od 5 različitih vrsti djeteline koje nam služe da štite tlo da ne gubi tako brzo vlagu, hrani sa dušikom tlo i štiti zapravo samo biljku od kukaca. Takav pristup zemlji savršeno se uklapa u širi kontekst djelovanja udruge. Kompozicija sjemena koju koristimo je bijelo sjeme, djeteline, žuto, crveno, inkantatka i podzemna. Jednom kad se presade flanci u takvu zemlju, to tlo je živo, puno mikroorganizama i daje idealne uvjete za rast. Ono što je presudno prije samog presađivanja je da svi flanci budu izuzetno, izuzetno dobro navlaženi. Nakon toga kreće se s održavanjem usjeva. Znači svakodnevni pregled i onda od 23.6. do 1.7. 2.7. kad je promjena vremena 12.12, onda se idu uklanjati muške biljke sa polja i na kraju, nakon 5.6.7. mi imamo puno polje isključivo ženskih biljaka. Muške biljke iskorištavamo za prehranu od kojih se rade sokovi, smuti ili se koristi kao salata. Cilj je dobivanje visoko kvalitetne sirovine od koje se kasnije može napraviti CBD ulje.
Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala što ste bili s nama i ponovno nas gledajte sutra u 17.30. A do tada, lijep pozdrav i doviđenja.